Laudare, benedicere, predicare. Saienus est et in dominicum. Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine. Vi slušate serijal od 10 emisija zajedno sa Svetim Dominikom. Ako ste nas pratili kroz prethodne emisije, ovo je naša 7. u nizu emisija u kojoj ćemo govoriti o povijesnom kontekstu nastanka sestara Dominikanki na hrvatskim područjima. A o toj temi progovorit će gost ove emisije, dr. Ivan Armanda, crkveni povjesničar i leksikograf, a ujedno i čovjek koji je veoma zaslužan za predstavljanje povijesti sestara kroz razne znanstvene relevantne knjige. Pa dr. Ivan Armanda, dobrodošli u našu dominikansku emisiju. Hvala, dobro vas našao i hvala na pozivu da sudjelujem u ovom intervjuu. Čast mi je i zadovoljstvo. Bogu hvala. Možemo početi s prvim pitanjem. Kada se prvi put spominju sestre Dominikanke na hrvatskim područjima? Jesu li poput braće prisutne od samih početaka reda, jer znamo da uz to što slavimo jubilej 800 godina smrti od svetog Dominika, našeg utemeljitelja, također slavimo i 800 godina od dolaska braće na naša područja? Da, braća Dominikanci u Hrvatsku dolaze već za života svetog Dominika, dakle to su 20. godine 13. stoljeća, a otprilike jedno desetljeće poslije toga, dakle vrlo malo, već imamo potvrdu da postoji u Hrvatskoj i zajednica sestara Dominikanki, i to u Zadru. Nekako su sestre, recimo to tako, pratile braću, pa i ova njihova prva zajednica u Zadru nastaje upravo u samostan braće Dominikanaca. Jedna skupina Zadranki se oduševila propovjedima braće Dominikanaca, osjetili su se potaknutima na pokornički život, ali i na ono što se držalo savršenim nasljedovanjem Krista, pa su odlučile i one prigrliti redovnički život, i to baš po pravilima dominikanskog reda. Tako je, dakle, već 30. godina 13. stoljeća nastala ta prva zajednica, međutim o njezinoj povijesti mi gotovo ništa ne znamo. Zna se da je postojala, ali se ne zna do kad je postojala, a ne zna se čak ni je li to bila zajednica klauzurnih sestara Dominikanki ili je to bio samostan trećoredica. Osobno držim da je vjerojatnije ovo drugo, međutim povijesnih dokaza nema. Ono sljedeće što znamo, a što valja istaknuti, to je da su već 1241. 42. godine kao izbjeglice iz ugarskih krajeva, bježeć pred navalom Tatara, došle u Nin klauzurne sestre Dominikanke. Iz Nina su i one preselile u Zadar, a onda su poslije još imale svoje samostane u Karlobagu, u Dubrovniku i u Kotoru. Osim njih, u našim krajevima javljaju se i samostani dominikanskih trećoredica. Njih je bilo daleko više u brojnim našim, osobito gradovima uz Jadransku obalu. Otprilike samo za područje današnje splitske metropolije, dakle potez od Kotora do Šibenika, bilo je 15 takvih njihovih zajednica. Bilo bi dugo, a vjerujem i ne baš zanimljivo kad bismo sve nabrajali, ali ja ću spomenuti samo dvije jer su one zapravo jako važne, ako ništa drugo one i danas postoje. To je samostan Svetog Martina u Splitu i samostan Gospe od Ružarja u Šibeniku, u kojemu se evo i mi nalazimo dok snimamo ovu emisiju. Ono što možda je dobro istaknuti, samostan Svetog Martina u Splitu nije izvorno nastao kao samostan dominikanskih trećoredica. Tu su prvo živjele rekluze, i to otprilike već oko 1300. godine. One su se poslije, najkasnije oko 1500. priključile trećem dominikanskom redu, i tako je to postao samostan dominikanskih trećoredica, za razliku od šibenskoga koji je nastao negdje oko 1450. godine, i tu odmah već susrećemo dominikanske trećoredice. Još jedna mala razlika između splitskog i šibenskog samostana koju valja istaknut, šibenske benediktinke su vrlo često mijenjale svoje mjesto boravka u gradu, tako da se i danas samostan odnedavno nalazi na novoj lokaciji, za razliku od onog splitskog koji je uvijek bio na istom mjestu. Dakle, od srednjeg vijeka do danas dominikanke Svetog Martina u Splitu su iznad zlatnih vrata Dioklecijanove palače. Tu su dočekale i 20. stoljeće, kad je onda otac Miško, kako znamo, reformirao i splitske i šibenske sestre i utemeljio kongregaciju koja danas postoji.
Već ste spomenuli anđela Mariju Miškova. Tko je on bio i na koji je način vezan u sestre Dominikanke? Pa, otac Miškov je, recimo to tako, rođen u morskom predgrađu Šibenika na otoku Zlarinu 1848. godine, a kao dječak pridružio se Dominikancima i već za vrijeme svog školovanja i studija u Šibenskom samostanu susretao je sestre Dominikanke. Malo intenzivnije uključio se u njihov život otkako je 1871. godine tu došao kao mladomisnik. Vidio je sestre, vidio je njihove probleme, vidio je njihove nevolje, ali u to doba nije baš mogao nešto puno za njih učiniti. Prije svega treba kazati da se on posvetio pučkim misijama, korizmenim propovjedima, pa je često morao putovati, dakle izbivati iz mjesta svojega boravka. Bio je gorljivi promicatelj gospinog štovanja, to baš kraljice Svete Krunice, i zbog toga je često putovao. Osim toga, nekoliko puta je premještan, tako da je zanimljivo bio poglavar u gotovo svim samostanima dominikanskima koji su u njegovo doba postojali. Mislim, samo u dva samostana da nije bio poglavar, makar koju godinu. Međutim, otkako je postao provincijal, ipak je odlučio nešto učiniti za sestre. Zašto? Sestre su bile u jako lošem stanju u 19. stoljeću, kako u Šibeniku, tako i u Splitu. U Šibeniku su uglavnom živjeli od milostinje, od prošnje i od onoga što su im ostavljali trgovci iz okolice Šibenika. Kad bi došli u Šibenik prodavati svoju robu, onda bi negdje morali prespavati, pa bi prespavali kod sestara Dominikanki. Splitske sestre su nešto malo ipak drugačije živjele, ali ih je bilo puno manje nego u Šibeniku. I zapravo su oba ta samostana bila u teškom položaju i malo je vjerojatno da bi uopće preživjeli da nije otac Miškov potkraj 19. stoljeća prvo reformirao šibenski samostan, sestrama propisao posebna pravila, a onda je poslije toga dopuštenjem svojega provincijala, oca Jordana Zaninovića, prvo održao duhovnu obnovu u splitskom samostanu, a onda izdao i naredbe za reformu samostana i tako zapravo stvorio plodno tlo za ono što se dogodilo 1905. godine, to je utemeljenje kongregacije svetih anđela čuvara. Zapravo bi se moglo ukratko kazati da je Miškov uistinu bio brat sestara Dominikanki u Hrvatskoj, vidio njihove probleme, njihove nevolje, njihove patnje, odlučio nešto poduzeti, čim mu se pružila prilika, poduzeo je nešto, a prilika mu se pružila 1902. kad je postao provincijal. Božja providnost uvijek vodi gdje ona želi, pogotovo ako čovjek u svom srcu osjeti da može nešto učiniti za opće dobro, a evo ja iz te perspektive gledam i našeg utemeljitelja. Kakav je bio život sestara prije osnutka kongregacije, već ste spomenuli, 1905. godinu, odnosno kako je tekao njihov život u Šibeniku i Splitu? Pa život sestara, dakle, kroz stoljeća je tekao ovisno o mjenama, ovisno o događajima u društvu i u crkvi. Ono što bi se možda ukratko moglo i trebalo kazati, a nešto sam od toga zapravo već spomenuo, šibenske sestre su više puta mijenjale mjesto boravka u gradu, ne samo kako bi samima sebi olakšale život, nego i zato kako bi pronašle što bolji način kako služiti šibenskom puku vjernicima. Poglaviti njihov apostolat bio je, dakle, pružanje prenoćišta putnicima, trgovcima iz šibenskog zaleđa. Od toga su se dijelom i uzdržavale, ali su često odlazile i u prošnju. 1865. godine za njih je nekako već, recimo to tako, svanulo novo doba, bolje doba, jer su te godine kupile novu kuću na Gorici, gdje se donedavno zapravo nalazio samostan, i u toj kući su se onda spojile dotad dvije postojeće šibenske zajednice sestara Dominikanki, koje će onda tu dočekati utemeljenje kongregacije. Međutim, u kakvom su stanju bile sestre u Šibeniku, možda dobro svjedoči jedan detalj. Na kupoprodajnom ugovoru o kupnji kuće na Gorici, uz imena svih sestara koje su tada bile u samostanu, nalazi se križ. Dakle, u svoje ime i prezime svaka sestra je stavila križ, što znači da su sve bile nepismene. Dakle, bez škole, bez stručne izobrazbe zapravo nisu mogle nešto puno učiniti ni za sebe, a kamoli za druge. I u Splitu je stanje bilo slično, međutim u Splitu su sestre kroz stoljeća razvile i dvije tako osobite vrste apostolata. Još u doba biskupa Stjepana Kozmija, dakle oko 1700. godine, na njegov poziv počele su katehizirati djecu. To se održalo i poslije kroz stoljeća, ovisno o vremenskim prilikama, neprilikama i kužnim epidemijama koje su čak toliko ugrozile samostan da je u jednom trenutku
morao biti ispražnjen. Nekoliko sestara se razboljelo, one zdrave su preseljene u lazaret na neko vrijeme, a samostan je spaljen do temelja radi dekontaminacije. Poslije su ih francuske vlasti izbacile iz samostana, pa su sestre živjele u nekakvoj jadnoj i trošnoj baraci uza svoj samostan, dok im on opet u 19. stoljeću nije vraćen. Ali čitavo to vrijeme izgleda nisu prestale s onime što bismo danas mogli nazvati palijativnom skrbi. Dakle, one su zbilja kroz stoljeća vazda nastojale pomoći splitskom puku, poglavito na taj osobit način, bdjele su uz umiruće, njegovale ih i recimo to tako ispratile tolike Splićane na onaj drugi svijet, a onda bi nakon smrti pokojnike priredile i za pogreb. Taj apostolat se nastavi nakon 1905. godine. Sestre su, to njihova kronika svjedoči, iz 60. i 70. godina 20. stoljeća još uvijek, dakle, tako radile, ali su također nastavili i katehizirati. Ovdje bih samo istaknuo da samostanska kronika u Splitu čuva dirljivih primjera potajne katehizacije. Dakle, ono čelično komunističko doba, bilo je puno ljudi u Splitu koji su se bojali javno manifestirati svoju vjeru, bojali su se odnijeti svoju djecu na krštenje javno u neku župnu crkvu ili ih slati na prvu pričest, na krizmu, pa čak i sklapati ženitbe. E, to se onda događalo u samostanskoj kapeli sestara Dominikanki vrlo često, a prije toga bi Dominikanke kroz katehetsku pouku pripremile djecu, ali i odrasle za primanje sakramenata. Hvala na ovom zanimljivom odgovoru, gdje sam i ja još puno više saznala toga o svojim sestrama. Vi ostanite, dragi slušatelji, uz nas i nakon glazbene pauze. Preplašenim srcima recite, ne bojte se, vaš je Bog snažan svojom moćnom rukom, kad zazovete ga, donijet će svoj spas. On dolazi da spasi vas, dolazi da spasi vas. Recite slabima, Bog baš sigurno dolazi da spasi.
Hvaljen Isusi Marija, dragi slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine i našeg serijala Zajedno sa Svetim Dominikom. Nastavljamo s našom emisijom u kojoj je gost crkveni povjesničar dr. Ivan Armanda, ujedno i leksikograf i onaj koji je zahvalan za ispisivanje, da tako kažem, i iščitavanje arhiva o sestrama dominikankama u našim raznim samostanima naše kongregacije. Pa nastavljamo sa početkom 20. stoljeća. Nakon 1905. godine, kako funkcionira suživot Šibenskog, Splitskog i Korčulanskog samostana? Znači, dobivamo jedno novo dijete, da tako kažem. Da, mislim, sestre su u Korču došle već 1902. godine u zaklonište siromaha. Međutim, kad je kongregacija utemeljena 1905. godine, onda je otvoren i samostan Svetih Anđela Čuvara u Korčuli. Međutim, povijesne istine radi, ja moram kazati da kongregacija nije, kako se to najčešće navodi, utemeljena u Korčuli, nego u Šibeniku. Ne na blagdan Svetih Anđela Čuvara 1905. godine, nego u svibnju te godine u Šibeniku. I Šibenik je zapravo bio kuća matica kongregacije. Međutim, je istina da od 1905. godine težište se svih zbivanja ipak premješta u Korčulu. Što je logično, tamo je živio utemeljitelj kongregacije, tamo se razvio apostolat. E, šibenske sestre su to onda osjetile kao nekakvu štetu za svoj vlastiti samostan, pa dolazi pomalo i do bunta sestara, predvođenih bivšom dugogodišnjom priorom, časnom Rozom Jurić. Međutim, taj njihov bunt nije smjerao uništavanju ili kidanju veza, nego naprosto boljitku šibenskoga samostana, što se onda i ostvarilo. Splitski samostan se kongregaciji priključio, međutim, s puno manje sestara, a i one koje su bile u Splitu tada su sve bile zapravo starije sestre. Tako da splitski samostan je, recimo to tako, dobio puno više nego šibenski uključenjem u kongregaciju, ali i splitski samostan je onda očekivao ovoga i puno više za sebe. Ono što se dogodilo nakon 1905. godine, to je dakle život jedne organizirane sad kongregacije, dolaze nova zvanja, a onda dolazi do premještanja sestara po samostanima. Korčula, Split, Šibenik počinje nekakav protok sestara iz jednog, drugog, trećeg samostana. Stvara se povezanost ne bez napetosti, toga uvijek ima u svakom ljudskom društvu, pa tako i u samostanima, ali ipak unatoč svemu se napreduje. Osnivaju se nove filijale, neke je potaknuo osnutak već otac Anđeo Marija Miškov, a onda će to poslije njega nastaviti prva časna majka Imelda Jurić. Spomenuli ste sestru Imeldu Jurić. Odakle ona potječe i postoji li zabilježeno kakva je bila karakterno ili zašto je baš ona izabrana? Časna majka Imelda Jurić je iz Miljevaca, dakle to je mjesto kraj Drniša. Odatle je došla u Šibenik kao dijete zbog školovanja. Otac je nju doveo u Šibenik i brigu o svojoj kćerki je povjerio svojoj rođenoj sestri, njezinoj teti, sestri Rozi Jurić, koju sam upravo spomenuo. Školovala se tu kod sestara Benediktinki, međutim s vremenom je i sama osjetila duhovni poziv i 1899. postala je i ona dominikanka u samostanu Gospod Ružar je u Šibeniku dakako. Poslije tri godine 1902. s još dvije sestre upravo je ona prva otišla u Korčulu gdje su onda prihvatile rad u zakloništu siromaha. Neko vrijeme poslije toga sa sestrom Hozanom Peran provela u Rimu. Tamo ih je Miško poslao kako bi upile izvorni dominikanski duh, redovnički nekakav zapt, kako je on to doslovce kazao, i kako bi onda svojim iskustvom obogatile sestre po povratku u domovinu. A vratile su se 1905. nekoliko mjeseci nakon utemeljenja kongregacije, međutim bile su prisutne u Korčuli kad je otvoren samostan Svetih Anđela Čuvara i kad je proglašeno na blagdan Svetih Anđela Čuvara utemeljenje nove kongregacije. I upravo je sestra Imelda postala prva priora samostana u Korčuli. Tu službu je vršila gotovo do smrti, uz nekoliko kraćih prekida, dakle čak i paralelno poslije sa službom vrhovne poglavarice. Paralelno s te dvije službe dugo je vršila i službu odgojiteljice novakinja. Tako da je upravo ona utjecala snažno na prve generacije sestara, a utjecala je prije svega svojom blagom i miroljubivom naravi. Ono što se u svim sjećanjima na nju spominje, to je baš njezina blaga narav. Koliko je ta narav bila blaga, to možda dokazuje i jedan ukor koji joj je uputio otac Miškov. Naime, kad je došlo do nekih nesuglasica i trzavica, onda je Miškov ustvrdio da je upravo njezina blaga narav kriva što nije ona na vrijeme spriječila takve stvari. Međutim, majka Imelda sigurno nije mogla sama protiv sebe.
A kako je došlo do toga da baš ona postane prva časna majka 1908. godine? Bunt šibenskih sestara nekako je potaknuo Miškova da preda upravljanje kongregacijom sestrama. Dakle, on je dotad kao utemeljitelj upravljao kongregacijom, 1908. odlučio predati upravljanje sestrama, nije baš želio imenovati neku sestru sam po svojoj volji. Pa je stoga razgovarao u četiri oka sa svakom sestrom u kongregaciji, čak i s novakinjama, i pitao koga bi željela za časnu majku. Plebiscitarno su se sve izrazile upravo za sestru Imelu Jurić. I Miško kaže da njemu to zapravo bilo drago jer je i on nekako u srcu smatrao da bi baš ona bila najbolja za taj položaj i tako je 1908. godine imenovana vrhovnom poglavaricom. Poslije su je sestre dva put birala na tu službu, pa je službu vrhovne poglavarice obnašala sve do smrti 1924. godine. I njoj treba zahvaliti da je kongregacija nakon onog početnog, recimo to tako, učvršivanja u Šibeniku, Korčuli i Splitu, krenula i dalje. Ona osnivala nove filijale i u Šibeniku i u Splitu, ali također i u Trogiru. I zapravo u Trogiru je osnovala prvu filijalu nakon utemeljenja kongregacije. 1912. godine u Splitu nekoliko filijala, u Šibeniku također, u Korčuli je jako unaprijedila školstvo, dakle dječji vrtić i samostanske škole, tako da majci Imeli ne pripada samo istaknuto mjesto u povijesti vaše kongregacije, nego također u povijesti školstva Šibenika, Splita i dakako najviše Korčula. Osim toga, ona je sama i predavala u Korčuli i radila u dječjem vrtiću. Treba naglasiti da je bila iznimno samozatajna i ponizna osoba, pa tako zapravo nitko nije ni znao koliko je karitativno djelovala u Korčuli i okolici. U nekim sjećanjima, u zapisima nakon njezine smrti, sestre kažu da je zapravo tek nakon njezine smrti došlo do izražaja koliko su je ljudi voljeli na njezinu pogrebu. I iz Korčule i iz okolice toliki su došli zapravo oplakat smrt dobre i milosrdne majke Imelde, mada nitko nije znao za ta njezina dobročinstva. Dobro, sa jedne jako zaslužne žene idemo na drugu, još možda i više zaslužniju ženu, ali sad kad sam slušala o sestri Imeldi Jurić moram vam priznati da bih onda i podjednako stavila na ista mjesta. Druga časna majka bila je sestra Anđela Milinković. Koje su njene specifičnosti, na koji način je vodila kongregaciju i koji su se neki najvažniji događaji za koje vi smatrate da su možda najvažniji zbili tijekom njena mandata? Da, sestra Anđela Milinković, odnosno časna majka Anđela, inače rođena Sišćanka, postala je časna majka 1925. godine nakon smrti Imelde Jurić. Međutim, ona je u kongregaciju došla 1905. dakle u godini utemeljenja i bila je među prvim novakinjama nove kongregacije u Korčuli. Radila je u samostanskim školama jer je se već školovala za učiteljicu prije dolaska u samostan. Međutim, vrlo brzo je postala i glavna suradnica u vrhovnoj upravi kongregacije, pa čak i zamjenica časne majke Imelde. I u posljednjem razdoblju Imeldina života, kad je časna majka već bila dosta bolesna, zapravo je sestra Anđela preuzimala puno obveza i poslova na sebe, tako da se makar i nesvjesno pripremala za službu vrhovne poglavarice. Sestre su onako dosta zgodno primijetile da su ove dvije časne majke bile među sobom potpuno različite, ali izvanredna nadopuna jedna drugoj. Majka Anđela je bila iznimno energična osoba. Njezino geslo u upravljanju kongregacijom bilo je duh Boži, duh je mira i ljubavi. Međutim, baš u njoj kao da je bio nekakav sveti nemir. Nove filijale u njezino doba ponekad kao da niču kao gljive poslije kiše, jedna za drugom, osobito u Zagrebu. Njoj je bilo jako stalo da ono što se dotad nazivalo dalmatinskom kongregacijom svetih Anđela Čuvara prijeđe zapravo granice jedne hrvatske regije. Prvo je prešla na sjevernu Dalmaciju, dakle sjevernije od Šibenika, Dominikanki nije bilo, ona utemeljuje filijalu u Biogradu. Ali onda ide korak dalje, pa vodi sestre u Zagreb, pa čak i do Srijema utemeljuje filijalu u Zemunu. Prema tome, ono što je dotad bila jedna regionalna redovnička zajednica, proširilo se na sve hrvatske krajeve. Njezinom zaslugom da kako u suradnju sestara kojih je bilo sve više jer je porastao i broj zvanja. Njezino životno djelo svakako je samostan Blažene Hozane Kotorke u Zagrebu. Taj samostan majka Imelda i majka Anđela i tekako željela utemeljiti, međutim nije to baš išlo lako.
Bio je problem pronaći zemljište, pronaći novac za gradnju. Tu su joj izišli u susret neki dobročinitelji, međutim, sve bi to ostalo na razini lijepih želja da nije bilo zagrebačkog nadbiskupa Alojzija Stepinca. Njegovom zaslugom majka Anđela je dobila zemljište na kojemu je izgrađen i gdje se i danas nalazi samostan Blažene Hozane Kotorke u Zagrebu, a to je od utemeljenja do danas jedan od stožernih samostana vaše kongregacije. Ono što možda još treba kazati za majku Anđelu, to je da je ona za časnu majku izabrana tri puta. Dakle, prvi put 1925. Poslije isteka prvog mandata, poslije 6 godina je ponovo izabrana, a drugi mandat je bio produžen baš zbog gradnje zagrebačkog samostana, pa je ostala časna majka do 1938. godine. Upravo te godine je, dakle, službeno i otvoren zagrebački samostan. Međutim, poslije Drugog svjetskog rata, kad su dominikanke 1953. se našle na kapitulu u Splitu, onda je ponovo za časnu majku izabrana Anđela Milinković, doduše tada već u nekoj starijoj dobi, ali prihvatila je izbor i upravljala ponovo 6 godina kongregacijom do 1950. a preminula je 1960. u Zagrebu, dakle ne baš puno nakon što je prestala njezina služba. Nadišavši one regionalne okvire u kojoj je zatekla kongregaciju, otvorila je zapravo široko polje rada. U njezino doba dominikanke na veliko počinju djelovati u zdravstvenim ustanovama. Dotad one jesu vodile zaklonište siromaha, međutim djelatnost u bolnicama počinje u doba časne majke Anđele Milinković, a proširen je i socijalni rad u dječjim domovima, sirotištima i pučkim kuhinjama. Bilo je puno žrtava u to doba, ali rekao bih da je njezin primjer bio ohrabrenje sestrama, jer ona je uza svu svoju energičnost odavala iznimnu snagu kad je trebalo upravljati kongregacijom i zajednicom, i to je među ostalima primijetio i nadbiskup Stepinac, pa je onda majku Anđelu zvao onako biblijskom sintagmom mulier fortis, dakle snažna, jaka žena, odnosno žena jake vjere. Dobro je spomenuti majku Anđelu, međutim, čini mi se da bi možda bilo loše ne spomenuti neke druge sestre, makar imenom i prezimenom. Na čelu kongregacije nju je naslijedila sestra Česlava Andrejs u doba Drugog svjetskog rata i onog kameno-čeličnog komunističkog doba, uspjela je sačuvati kongregaciju od raspadanja. Sve što su sestre dotad radile i imale, dakle, zdravstveni apostolat, odgojno-obrazovni, socijalni, karitativni, sve to nestalo jednim potezom pera. Trebalo se reorganizirati, odreći se gotovo svog apostolata koji je dotad postojao i sve postaviti na neke nove temelje. Majka Česlava to je uspjela i to je osiguralo kongregaciji opstanak. Kad se uspoređuju ove prve tri časne majke, onda se vidi da je možda majka Česlava bila jako slična sestri Imeldi po mirnom i blagom nastupu, a ako bismo povlačili neke paralele, onda bismo možda majku Anđelu Milinković mogli usporediti sa svetim Dominikom. Dakle, ona je utemeljila tolike filijale i na njih je slala po 2, 3, 4 sestre. A znamo da u počecima dominikanskog reda, kad je još to bilo jedno malo stado propovjednika, što radi sveti Dominik? Pa dvojicu po dvojicu šalje u različite gradove, da propovjedaju, da privlače nova zvanja, dakle da se proširi red. Tako je zapravo djelovala i majka Anđela Milinković. I nju se zbilja u tom smislu može usporediti sa svetim Dominikom, ali svakako mi je stalo spomenuti makar još nekoliko imena i prezimena, jer osim vrhovnih poglavarica, dakako da su i druge sestre zaslužne. Pa iz početaka kongregacije možda je dobro spomenuti sestru Hozanu Peran, također glazbenicu Čirilu Sedmak, potom Bogoljubu Stančić, kojoj je naš književnik Ivan Aralica posvetio svoj roman Sunce, pa Zdislavu Prizmić, ili iz novijih i relativno novijih doba bi valjalo istaknuti sestru Mariju Josipu Vidaković, pa časnu Ignaciju Bojanić i svakako sestru Viktoriju Brajičić. Ove snažne žene o kojima ste nam upravo govorili, ja mislim da su svima poticaj i slušateljima i meni, da i mi eto slijedimo tu neku svetu odlučnost, pa će Bog dati još više milosti, jer samo kad se mi odlučimo nešto napraviti, onda i On blagoslivlja još i više. Mi idemo na još jednu glazbenu pauzu, pa se vraćamo na onaj najzanimljiviji dio, a to je kako povjesničar promatra, iščitavajući sve te povijesne dokumente, život tih ljudi koji su živjeli prije toliko godina. Čujemo se i slušamo se uskoro. Zdravo Marijo, sjajna zornice, što mi jutrom ljubav budi.
mi srce raduješ, zdravo predivna, zvijezdo jutarnja, ti mi nudiš dio neba, radost Boga. Zove Mario ti ime i kad tvoja nježnost skine veo zime, novu radost opet ti probudi, zdravo Mario, sjajna zornice, što mi jutrom srce raduješ, zdravo predivna, zvijezdo jutarnja, ti mi nudiš dio neba, radost tvoga osmijeha. Vodi me u prečiste dubine, Hvala Isus i Marija, vi slušate nastavak emisije zajedno sa Svetim Dominikom. Gost emisije je Stivan Armanda, crkveni povjesničar i leksikograf, a tema emisije je povijesni kontekst nastanka sestara Dominikanki na hrvatskim područjima. Veći dio smo već prešli, pa evo, možete li nam reći, promatrajući povijesni aspekt, iščitavajući rukopise i pisma, nosu dokumente utemeljitelja naše kongregacije prvih sestara, čak i one prije osnutka kongregacije, koji je vaš dojam o duhovnom životu oca Miškova i sestara? Pa ja bih najradije rekao da je to dobro pitanje i više ništa ne bi odgovarao, međutim treba nešto kazati. Jako je zapravo teško govoriti o duhovnom životu bilo koga, pa i oca Miškova. To je uvijek nešto što je izrazito osobno. Dodatna, recimo to tako, otegotna okolnost jest što mi nemamo objavljene, na jednom mjestu sakupljene njegove spise. Nadamo se da će to u stogodišnjici njegova prelaska u vječnost biti ostvareno. Međutim, ja jesam zbilja puno toga listao, čitao, proučavao. I ono što bih načelno kazao za oca Miškova, njegov duhovni život, barem ja to tako doživljavam, postavljen je na nekoliko temelja, na nekoliko nosivih stupova. To je prije svega Sveto pismo, što je ili bi trebalo makar biti karakteristično ne za, samo za svakog Dominikanca, nego za svakog vjernika. Potom pobožnost prema Gospi i to s naslovom Kraljice Svete Krunice. I treća stvar, Miškov je, ja bih to tako rekao, zaljubljen u primjere dominikanskih svetaca i blaženika.
U tom duhu treba promatrati, vjerujem, i njegova zalaganja za beatifikaciju Ozane Kotorske, dakle hrvatske dominikanke i naše prve blaženice. Ne bi do toga došlo bez njegova angažmana, bar ne u prvoj polovici 20. stoljeća. Osim toga, ne smije se smetnuti suma da je upravo otac Miškov prvi na hrvatskom jeziku donio zbirku životopisa dominikanskih svetaca i blaženika. On je prevodio te životopise iz dominikanskog časoslova, objavljivao u časopisu Gospina Krunica kojega on pokrenuo i uređivao, a onda je to objedinio u jednoj knjizi. To što su bili temeljni stupovi njegova duhovnog života, to je pokušao koliko je mogao prenijeti na sestre dominikanke. E sad dakako, trebalo bi gledat opet temeljem dokumenata koliko je moguće, koliko je opet to pojedina sestra prihvatila, mogla prihvatiti, koliko je to onda ušlo u ono što bismo danas mogli nazvati nekakvim zajedničkim duhovnim životom vaše zajednice, pa i duhovnom baštinom. Po vašem mišljenju, koja je prvotna karizma sestara dominikanki? Onu koju je Miškov zamislio, dakako na našim hrvatskim područjima? Da. Pa ja bih kazao ovako. Miškov držim da nije ni zamišljao ni smišljao neku novu karizmu isključivo za dominikanke u hrvatskim krajevima. Karizma koju on daje sestrama tada u Dalmaciji, a poslije onda u svim hrvatskim krajevima, ista je ona karizma koja je zapravo duhovna baština dominikanskog reda diljem svijeta. Tu dakako prvenstveno mislim na propovjedanje. Svi su članovi i članice reda propovjednika pozvani propovjedati, svako na svoj način, kroz različite vrste apostolata, poglavito primjerom svojega života. I Miškov je od sestara dominikanki očekivao da propovjedaju. I to u njegovo doba prvenstveno kroz dvije vrste apostolata. Prvo je odgojno-obrazovni rad, dakle propovjedanje u dječjim vrtićima, u školama, u tom smislu prvenstveno onom izgovorenom riječju. A drugi stup koji on njima nudi je onda propovjedanje kroz karitativni rad. I u karitativnom radu i u školama jasno računa se ne samo na propovjedanje riječima, nego i na propovjedanje vlastitim životnim primjerom. Dakle, on traži propovjedanje riječima, ali također i djelima milosrđa, jer vjera bez djela je mrtva u sebi. To je kasnije doživjelo nadogradnju i kroz zdravstveni apostolat, prvenstveno doba majke Anđele Milinković, ali onda i kroz druge vrste apostolata. I rekao bih zapravo, dok god propovijedaju, dominikanke su vjerne utemeljitelju svoje kongregacije, ocu Miškovu, ali i utemeljitelju svoga reda, svetome Dominiku. I tu bismo možda mogli kazati da je za dominikanke nastupilo nekako poprilično jubilejsko i sretno razdoblje, jer koliko god se nalazimo u 800. obljetnici prelaska u vječnost utemeljitelja vašega reda svetoga Dominika, toliko idemo u susret i 100. obljetnici prelaska u vječnost utemeljitelja vaše kongregacije oca Miškova. Pa se onda nekako kod vas jedno jubilejsko slavlje gotovo nastavlja s drugim, jednog utemeljitelja ćete proslaviti nakon ovog prvog. Tako je. Evo, za kraj ovog jednog ugodnog promišljanja i razgovora, gledajući u zrcalo prošlosti, kako vi vidite budućnost sestara dominikanki na hrvatskim područjima? Evo, to bi bilo zanimljivo čuti. Da. Povijest je, govorili su stari Latini, učiteljica života, magistra vitae. Osobno držim da to poglavito vrijedi za crkvenu povijest, ali crkvena povijest je ujedno priča o, barem ja to tako doživljavam, o vjernosti i nevjernosti Kristu, odnosno njegovoj radosnoj vijesti. Iz toga iz povijesti treba izvlačiti i nekakve pouke i poruke za nas danas, ali ja se ipak baš ne smatram pozvanim dijeliti savjete ni pouke što bi i kako bi trebalo, još manje prorokovati budućnost, to svakako ne spada na mene. Ali ono što ipak nekako temeljem proučavanja vaše povijesti mogu kazati sažeto jest sljedeće. Od srednjega vijeka do danas, dominikanke su uvijek čitale znakove svoga doba. I u skladu s time, a ovisno i o svojim mogućnostima, tražile su i, što je važno, uvijek pronalazile načine za propovijedanje riječima i djelima. Takva povijesna, a to je ujedno i duhovna baština vaše zajednice u hrvatskim krajevima, dobar je zalog za budućnost. Dakle, vrlo kratko bih kazao, s pomoću Božjom, uza zagovor kraljice Svete Krunice, uza zagovor dominikanskih svetaca i blaženika, ali također i brojnih sestara vaše kongregacije koje su nas pretekle na putu u vječnost, bez straha nastavite dalje kao i do sad. Odnosno, potrebio bih još jednu sintagmu koju ja volim upotrebljavati za sestre dominikanke, volim ih nazivati bijelim propovjednicama.
pa bi stoga za kraj vrlo kratko kazao, budite dalje bijele propovjednice. I hvala vam na tome. Hvala i vama na ovoj poučnoj emisiji i želimo vam svako dobro u vašem daljnjem radu. A vama, našim dragim slušateljima, da povijest ne ostane samo povijest, nego vjernost Kristu, kako je naš gost rekao, i vi iščitavajte znakove svoga doba, poput našeg utemeljitelja, poput naših sestara Dominikanke, koje su to činile kroz ovih 100 i nešto godina naše kongregacije. Svako dobro vam želim i slušajte nas u siječnju 2022. godine.